Sustav linearnih jednadžbi. Metoda supstitucije, metoda suprotnih koeficijenata. Gradivo 8. razred. Metodom supstitucije treba riješiti ovakav sustav. Da vidimo. Sustav za početak vidim da nije u standardnom obliku. Dakle, trebalo bi ga srediti da bude u standardnom obliku. To radimo ovako. Prepisujem 5 x plus 2y, 16 prebacujem preko 0 plus 16, to je plus 16. Dalje, x ostavljam, minus 3y i 7 prebacujem preko, dakle to je 0 minus 7. Iz ove dvije jednadžbe potražim koja nepoznanica u sebe nema nikakav koeficijent. To bi bio ovaj x. Njega izvlačim sa strane. X je jednako. Minus 3 ide preko, bit će 3y. I ovdje 0 manje 7 ostaje minus 7. Ovakav izraz ubacujem u prvu jednadžbu umjesto x-a. Pišem 5 puta u zagradi. Umjesto x-a upisujem ovaj izraz. I dalje plus 2y jednako je 0 plus 16, to je 16. Ovo ćemo izračunati po varijabli y. 5 puta 3, 15y. 5 puta minus 7, minus 35. Dalje, plus 2y jednako je 16. 15y, 2y, to je 17y. Jednako 16 minus 35 na drugoj strani plus 35. 17y jednako je, ova dva daju mi 51. Podijelim sve sa 17 zbog ovog koeficijenta. Ispašće mi y je jednako 3. Ovako rješenje ubacujem ovdje. X je jednako 3 puta 3 minus 7. X je jednako 9 manje 7. X je jednako 2. Par x je 2 i y je 3. Provjera. Ovaj sustav trebao bi biti zadovoljen ovim parom. Pišem 5x, odnosno 5 puta x je 2. Plus 2y, 2 puta 3. Minus 16 jednako 0. To bi bilo 10 plus 6 minus 16. 16 manje 16 jednako 0. 0 jednako 0. Dobro je. Druga, x, dakle 2, minus 3 puta y je 3. I plus 7 jednako je 0. Ovo je 9. 2 manje 9, to je minus 7 plus 7 jednako 0. 0 jednako 0 kvačica. Metodom po želji riješi sustav jednadžbi. Da vidimo, ovakav sustav uvijek rješavam tako da
pomnožim s nečim sa strane da mi se maknu razlomci. Najprije moram vidjeti ovaj 0,5. Što mi je on? To mi je 5 kroz 10. Odnosno 1/2. Dakle, ovaj mi vrijedi kao 1/2. Pa ću sve pomnožiti sa zajedničkim nazivnikom. 3 i 2 množim sa 6. 6 skratim sa 3, to je 2. Puta 2 je 4. X plus 6 skratim sa 2 je 3, puta 1 je 3y. Jednako 6 moram pomnožiti sa 6, to je 36. On se ne može skratiti. U drugom redu 6 i 4 zajednički 12. 12 skratim sa 6 je 2, puta 5 je 10. 12 skratim sa 4 je 3, puta 3 je 9. Jednako 12 puta, dakle ovdje množim, nema skraćivanja, jer je cijeli broj, to je 24. Ovo ću riješiti metodom suprotnih koeficijenata. 4 i 10, to mi ne dolazi u obzir. 3 i 9, ovo može. Cijeli ovaj red pomnožit ću s 3. Da vidimo, tu je 12x plus 9y jednako 108. 10x minus 9y jednako 24. Ovo ću riješiti metodom suprotnih koeficijenata. Skratim 9 minus 9. Kako se to radi? Zbrajam prema dolje. Dakle, 12 i 10 su 22x. Jednako 108 i 24, 132. Što mogu sad napraviti? Pa mogu recimo skratiti sve sa 2. Tu je 11x jednako pola od 132 je 66. Podijelim sa 11, x je jednako 6. Ovakav 6 ubacujem u neki od gornjih izraza. Na primjer, u početak ili u drugi red ili ovdje negdje prije nego što počnem rješavati sustav. Izabrat ću drugi red. Umjesto ovih 4 puta x pišem 4 puta 6 plus još 3 jednako 36. 24 plus 3y jednako 36. 3y jednako 36 manje 24 je 12. Podijelim s 3 i y jednako 4. Par 6 i 4. Good job! Kako ćemo riješiti ovako težak sustav jednadžbi? Metodom po želji. Da vidimo. Prvo imam razlomke. Sve ću pomnožiti sa zajedničkim nazivnikom, to bi bio 15. A donju jednadžbu pomnožim sa 8. Evo što ćemo dobiti. 15 skratim sa 3 je 5 puta ovo gore. Dakle 5 puta, a kasnije imam 5 manje 2x. Jednako 15, ovdje nemam s čime skratiti, to je puta 2, to je 30. Minus 15 sa 5 je 3 i u zagradi 7y plus još 1. Druga, 8 skratim sa 4, to je 2. Puta, ovo gore ostavim u zagradi za poslije. Minus 3x plus 4. Minus, ovdje je minus, 8 sa 8 je 1 i puta ovo gore. Dakle, 1 obavezno pišem zbog ovog minusa ispred. U zagradi 4 minus 6y
I jednako, pazite ovdje, treba pomnožiti, to je minus 8. Idemo to raspisati. 5 puta 5, 25. 5 puta minus 2, minus 10x. Jednako. 30. Minus 3 puta 7, minus 21y. Minus 3 sa 1 je minus 3. Druga. 2 sa minus 3, minus 6x. 2 sa 4, to je 8. Minus 1 sa 4, to je minus 4. I minus 1 sa minus 6, to je plus 6y. Jednako je minus 8. Sredimo ga do kraja. Sve x-ove i y na jednu stranu. Imam minus 10x i 21 prebacujem plus 21y. Jednako je 30 minus 3 i 25 prebacujem minus 25. Druga, minus 6x plus 6y jednako je minus 8 i prebacujem minus 8 i plus 4. Sredit ćemo ga još malo. Minus 10x plus 21y jednako je 30 manje 25 i 5 i manje 3 su 2. 8, dakle ovo je minus 16 plus 4. Ovdje ću imati minus 12. A tu su minus 6x i plus 6x. Y. Ovo je sustav sveden na standardni oblik. Tek sada možemo početi rješavati. Ovdje vidim da ovaj cijeli red bih mogao podijeliti sa minus 6. Da vidim što će se dogoditi. Minus 10x plus 21y jednako je 2. A ovdje imam minus 6, to je samo x. Onda plus 6 sa minus 6, to je minus y. I ovdje dobijem broj 2. Kako dalje ovo mogu? Naprimjer, ovu desetku minus desetku. Sad mogu cijeli red recimo pomnožiti sa 10. Dobijem minus 10x plus 21y jednako je 2. A drugi red 10x minus 10y jednako je 20. Sad koristim metodu suprotnih koeficijenata. Suprotni koeficijenti su mi minus 10 plus 10. Ostane mi 21 minus 10, to je 11y jednako 22. Ako podijelim sa 11, dobit ću da je y jednako 2. Što s tim y? Pa mogli bismo ga uvrstiti bilo gdje u početak, ovaj dio, ili još bolje ovdje. Ovdje ću ga uvrstiti. I to u ovo mi je najjednostavniji izraz. Dakle, x minus y je 2. Jednako je 2. Kad prebacim preko dvojku, dobit ću 2 plus 2. Dakle, x je jednako 4. Par 4. Nice. 2.